normalno, uvijek je lijepo doći kada imamo navijače, pogotovo mlađe navijače s nama. Svaki taj mali osmijeh nama puno znači, pogotovo u ovakvim situacijama gdje dođu u velikom broju, tako da normalno to nam je samo poticaj i vjetar u leđa. Mi smo imali tu veliku privilegiju i čast da smo na tom valu nastavili jednu odličnu ideju i evo, građani su stvarno iznad mojih očekivanja ovo prihvatili i ja bih rekao da je to upravo ono što Osijek treba. Meni je jako drago da je i nogometni klub Osijek izabrao nas kao gradsku osječku tvrtku koja se bavi performans sportom kao svog partnera, a mi smo izuzetno počašćeni da možemo biti sponzori NK Osijek u takvom uspješnom kolektivu.